Dizanjem ruku, osječki vijećnici prihvatili su sufinanciranje najvećeg projekta na području grada u posljednjih 10 godina. Riječ je zapravo o 9 velikih projekata obuhvaćenih pod nazivom Osijek, među kojima su izgradnja pročistača otpadnih voda, izgradnja sjevernog kolektora te izgradnja kanalizacije u Čepinu, Tenji i Brješću. Projekti teški 72,5 milijuna eura financirat će se većinom iz evropskih fondova, dok će grad Osijek sudjelovati sa 7,2%. To je za nas prihvatljivo. Imamo dovoljno snage da to isfinanciramo u idućim godinama. Već ćete vidjeti u planu koji će ići, a već ste možda i dobili materijale 27. na vijeću, da već predviđamo minimalna sredstva u idućoj godini upravo za tu namjenu. Za ovaj projekat, iako znamo da ćemo prostora imati dovoljno i da ćemo moći to isfinancirati na razini tih 40 miliona kuna u 3 godine. Do sad je rečeno u dokumentaciji uloženo 20 milijuna kuna. Dio novca osigurale su i Hrvatske vode, koje su ujedno i partner na ovom projektu. Hrvatske vode će ne samo u sljedećim godinama podržati grad Osijek i ovo njegovo, odnosno komunalac u njegovim temeljnim granama djelatnosti vodovod i kanalizacije, nego ćemo i u sklopu refinanciranja ovog projekta, gdje će grad Osijek biti sa 7,2, mi ćemo se nalaziti negdje oko 18-19% zajedno sa državnim proračunom, tako da ćemo vas pratiti ovom projektu. Svi se slažu kako se radi o zaista kapitalnoj investiciji od koje će korist imati ne samo Osijek, nego i njegova okolica ili 170 tisuća stanovnika. Mi dobijamo investicijski ciklus od 550 milijuna kuna u ovom gradu, gdje će raditi svjetska operativa, gdje će raditi svjetske firme, naravno i naše firme će raditi. I te kako će raditi naše firme, a morat ćemo osigurati 30-35 milijuna kuna. Ovaj projekt po svojoj pripremljenosti i sveobuhvatnosti apsolutno zaslužuje pohvalu, pa ja isto tako se želim na određeni način pohvaliti i stručne službe vodovoda, predstavnike državnih institucija, Hrvatskih voda i sve druge koji su radili na pripremi ovog projekta. Mi bi pozdravili ovaj projekt i bilo bi dobro da posebno za ovo buduće razdoblje, kada Hrvatska ulazi u Europsku uniju i kada ćemo trebati aplicirati na kohezijske fondove, da takvih projekata ima pripremljenih što više. Osim što su pohvalili ovaj projekt, HDZ-ove vijećnike zanimalo je hoće li se njegova realizacija odraziti na cijenu vode u gradu. Decidirani odgovor na pitanje vezano za cijene komunalnih usluga, naravno da ove investicije imaju nekakve troškove operativne. To uopće nije sporno. Na 14. stranici materijala u feasibility studiji koja je napravljena, odnosno dio te studije vam je prezentiran, iz razloga izgradnje ovih objekata tek od 2017. godine negdje oko 3 kune po kubiku ide povećanje cijene. Nama je bitno u idućih par godina da zadržimo cijene, ne samo vodu, nego i svim gradskim poduzećima. A poznato je da grad Osijek po potrošačkoj košarici među 2 najjeftinija grada u Republici Hrvatskoj. Radovi na ovom projektu prema nekim procjenama trebali bi početi u drugoj polovici 2013. a trajat će nešto više od 3 godine. Sutra u Osijek stižu predstavnici Europske komisije koji će dobiti i pisanu odluku o sufinanciranju projekta od strane grada. Jedino što preostaje još riješiti dokumentaciju do kraja, raspisati natječaj i radovi će moći započeti.